Dakle, ono što se trenutno događa, to je baš to tu kopanje, koje nije dozvoljeno, nema pravo građenja, nema dozvolu za građenje. Zemljišna 45-44, to je ovdje pristup na cestu, mora imati. To mora imati lokacijsku dozvolu za pristupnu cestu, nema. I onda je ovdje problem, ovo je izvan ulično parkiralište, ono bi trebalo postati cesta. Također bi trebalo malo lokacijsku dozvolu, nema. Znači napravimo garaž, ne možemo ni ući ni izaći. I onda imamo ovaj problem tih 16 čestica famoznih, to je ovo sve crveno. To su ta sidra. Za koja nije osnovano ni pravo građenja, niti ima dozvolu za građenje. I na kraju sve zajedno, do sada još uvijek nema dozvole konzervacije. A gradi se. Small Mall d.o.o. je završio u stečaj i onda se prihvaća plan restrukturiranja. U tom planu restrukturiranja komunalna naknada gradu Splitu 14 milijuna kuna, 80% je otpis. Znači u ovom trenutku je grad Split izgubio 11 milijuna kuna. Preko 11 milijuna kuna čisti gubitak. A naknada za pravo građenja koje je dobio je manje od toga, 1.386. Vodi se postupak jer je Small Mall tužio grad Split, tako da je upitno i ovo ovdje taj iznos. Znači može biti gubitak još i veći. Najvjerojatnije će biti.